Uveli smo pojačane higijenske mjere kako bismo osigurali našu opću sigurnost i zaštitu u vezi sa širenjem bolesti COVID-19, koronavirus. Pravodobna dezinfekcija u svim područjima trgovine, skladišta i administrativnih prostorija. Svakodnevna i kontinuirana dezinfekcija svih točaka fizičkog kontakta, vrata, kolica za kupnju, blagajni, područja oko blagajne i blagajničke trake, poda. Pravovremena dezinfekcija svih površina u sanitarnim prostorijama, kao i postavljenost dispenzera s dezinficijansima. Česta dezinfekcija traka i blagajni. Osoblje na blagajnama radi s rukavicama koje redovito mijenjaju. I još mnogo toga. Vodimo brigu da vaša kupnja bude što sigurnija i zaštićenija, jer zdravlje je naša najvažnija obveza. Ostanite mirni i ne zaboravite, u Metrou imamo sve.